Zahtjev za održavanje posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske uputio je danas srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, na kojoj će se razmatrati program reformi BiH. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović zakazao je za petak 20. decembar 2019. godine u 14 časova sjednicu kolegijuma Narodne skupštine, na kojoj bi trebao da bude utvrđen prijedlog dnevnog reda i termin održavanja 9. posebne sjednice. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović je rekao da će 40.000 prikupljenih potpisa putem inicijative Imam pravo da znam narednih dana dostaviti srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku. Postoje informacije, ja ne mogu naravno da ih potvrdim, da će Narodna skupština naredne sedmice raspravljati o ovom dokumentu i ja smatram da je to dobra vijest. Bilo bi bolje da smo o tome raspravljali odmah, da je javnost o tome bila obavještena, ali ako se to desi i sljedeće sedmice, mislim da idemo u nekom, podržavam naravno to, bez obzira kakav mi imali stav o NATO, pozitivan ili negativan, ali želimo da jednostavno znamo šta se u tom dokumentu nalazi. I PDP je ponovo pozvao članove predsjedništva BiH da konačno objave dokument koji su članovi predsjedništva usvojili i da javnost Republike Srpske bude sa njim upoznata prije izbora novog savjeta ministara. Podsjećamo, predsjedništvo BiH je 19. novembra na vanrednoj sjednici usvojilo program reformi uz dogovor da će on biti upućen u sjedišto NATO-a u Brisel drugi dan nakon što u predstavničkom domu BiH bude potvrđen savjet ministara Bosne i Hercegovine. Još nije poznato kada će se to desiti.